a i županije Zapadno-Hercegovačke odlazimo u Herceg-Bosansku, gdje idući primjer pokazuje da bavljenje poljoprivredom nije samo privlačno starijim osobama. Tamošnje Županijsko ministarstvo poljoprivrede podijelilo je novčane poticaje za mlade poljoprivrednike. Fakultetsko obrazovanje ili bilo kakav drugi posao osim poljoprivrede je najčešći izbor mladih kada napuštaju srednju školu. Rijetko tko se danas od mlađih osoba odluči baviti poljoprivredom, zanimanjem koji se u Bosni i Hercegovini većinom bave starije osobe. U Herceg-Bosanskoj županiji novim mjerama pokušavaju jedan od najstarijih načina privređivanja novca približiti mladima. Tako su iz Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva ove županije odlučili javnim pozivom podijeliti 20.000 maraka, a sve s ciljem povećanja i unapređenja poljoprivredne proizvodnje i zadržavanja mladih u ruralnim područjima. Sa djelatnicima u ministarstvu smo zaključili da je populacija koja se bavi poljoprivrednom većinom 50 plus godina i da bi bilo dobro podmladiti populaciju koja se bavi poljoprivredom. Tako smo gledali šta radi županije, druge države u okruženju i u Hrvatskoj smo našli program potpora mladim poljoprivrednicima koja je puno veća nego ova naša sada, ali evo, mi smo krenuli. Prijavilo je se 14 mladih poljoprivrednika, 4 ih nije ispunjavalo uvjete javnog poziva, 10 je prošlo. 5 korisnika je već kupilo nešto i mi ćemo ju refundirati određen dio sredstava, a 5 je tek će nabaviti određenu opremu. Mladi poljoprivrednici koji su dobili sredstva od ministarstva su iz raznih sektora poljoprivrede. Njihovi motivi i razlozi za bavljenje poljoprivredom su različiti, a svi su jednako istaknuli da će im novci dobro doći za nova ulaganja. Bavim se poljoprivredom, uzgoj stoke, mliječnih krava, a ova potpora također će nam olakšati pri kupnji laktofriza. Ne znam, do sada smo sve u kantama držali, pokušavali održavati koliko je gotovo moguće. Bilo je teško, ali evo nadam se da ćemo uspjeti i da će se to i širiti gospodarstvo i sve, da će biti sve u redu. Bavim se poljoprivredom, uzgojem povrća, konkretno mrkve i cvekle. Planiram proširiti proizvodnju i na žitarice. Pa ovaj projekat će nam dosta pomoći, ova podrška za obnovu mehanizacije, pošto uglavnom mehanizacija je stara po 20, 30, pa čak i po 40 godina. Iz ministarstva su najavili da neće stati na ovome i da će i dalje pokušavati podupirati mlade osobe u poljoprivredi, a najavili su i da će organizirati edukacije za mlade poljoprivrednike kako bi bili potpuno pripremljeni za javljanje na brojne natječaje i javne pozive, ali i na samostalno vođenje obrta.